Predsjedniče, čestitam kolegi Erdošu na odličnom izvješću koje je detaljno i precizno i u koje je uloženo jako puno truda, rada i znanja. On dobro analizira stanje i otvoreno govori o problemima o kojima zastupnici već duže vremena govore, ali nažalost evo do sada nije bilo sluha. Prijevare sa medom koji dolazi iz uvoza, ali i prijevare koje se očigledno događaju unutar same Europske unije, unutar država članica, svakako su alarm na uzbunu. Loše zdravlje pčela, smanjenje broja kolonija pčela, dovode u pitanje oprašivanje usjeva i proizvodnju hrane, obzirom da 76% europske proizvodnje hrane ovisi o oprašivanju koje obavljaju pčele. Prepolovljene cijene meda u Hrvatskoj, Mađarskoj, Rumunjskoj, Bugarskoj, Španjolskoj, Portugalu i Francuskoj, te vrlo niska potrošnja meda u državama članicama Europske unije, razlozi su zbog kojih treba poduzeti konkretne mjere. Zalažem se za povećanje financiranja pčelarstva, za uvođenje izravne potpore za pčelinje zajednice, za povećanje proračuna Europske unije za nacionalne pčelarske programe, te za izmjenu direktive o medu kako bi se označilo porijeklo meda i država članica iz koje taj med dolazi. Važno je da med uđe u shemu za zdrave obroke u školama, ali ne samo kao proizvod o čijoj vrijednosti će djeca učiti, već i kao proizvod koji će djeca konzumirati. Pčelari iz Hrvatske podržavaju ovo izvješće. Oni također smatraju da potpora Europske unije za pčelarstvo zbog sve izraženijih klimatskih promjena, a zbog toga izostaju naravno i pčelinje paše, je potrebna, potrebno ju je uključiti kroz nacionalne pčelarske programe i dozvoliti financiranje prihrane pčela, šećer, šećerne pogače i invertnog sirupa. Naravno, to je potrebno razraditi po količini i po košnicama. U dijelu pitanja povezanih sa zdravljem pčela, pored navedenih štetnika u izvješću, hrvatski, ali i pčelari iz drugih zemalja trpe velike štete, odnosno opustošenje pčelinjaka od strane ptica pčelarica, obitelji Meropide, koje su kod nas invazivna vrsta, a koje se zbog klimatskih promjena više niti ne sele. One su zaštićene zakonom na štetu pčela. Sve drugo što muči pčelare, gospodin Erdoš je naveo ovdje u izvješću. Hrvatski pčelari, ja osobno, snažno podržavaju ovo izvješće i još jednom čestitam gospodinu Erdošu i zahvaljujem mu na suradnji.